uvršteno. Ali što vam hoću reći, da gospodin Kalmeta moći će na izbore, moći će i gospodin Kirin iz Virovitice koji je priznao da je zlouporabio položaj i ovlasti, pa kasnije povukao priznanje, a neki drugi ljudi neće se moći kandidirati. Npr. Andro Vlahušić. Po meni smatram da ukoliko u slučaju Andre Vlahušića, ako je na kraju novac vraćen nazad u proračun grada Dubrovnika, odnosno ako nije bilo stvarne štete, posljedično je čovjek uvjetno osuđen, smatram da nema potrebe da se za uvjetne osude izriču tako radikalne kazne. Znači u ovom slučaju da mu se zabrani izlazak na izbore. Ali što se tiče DORH-a, recimo imate slučaja Milana Bandića koji ima stotine kaznenih prijava protiv sebe. Niti jedna od njih dok prije koju godinu nije bila procesuirana. A zašto nije bila procesuirana? To je trik pitanje. Pa zato jer je bio dio SDP-a. Sve dok je Milan Bandić bio dio SDP-a, Milan Bandić nije imao pravnih problema. Molio bih zastupnike zaista da raspravu vode izvan sabornice. Međutim, onog trena kad je Milan Bandić otišao van iz SDP-a, tad su se pojavile optužnice protiv njega. Ali što? Nisu se pojavile optužnice za ključnu stvar, znači pročistač vode na kojem je 600 milijuna eura više uzeto nego je to trebalo koštati. To je 4,5 milijarde kuna, to je skoro cijeli jedan gradski proračun, nego mu se predbacuje da je dao štandove, da je ne znam, nekoga uhljebio. Pa dame i gospodo, koliko ljudi u ovoj zemlji su uhljebili HDZ i SDP? Pa koga mi zavaravamo, a Bandiću sudite za to? To je po meni cirkus, kao zlouporaba položaja i ovlasti. Hoću reći da DORH funkcionira selektivno, politički i ne bavi se nažalost često onim suštinskim kriminalom, nego se bavi onime što odgovara trenutnoj vlasti, odnosno budućoj vlasti. A činjenica je da HDZ i SDP međusobno se izmjenjuju na vlasti, pa onda jedni druge ne procesuiraju, već koriste te sudske procese samo za eliminaciju svojih bivših članova. Jako su, znači pogotovo iz HDZ-a su okrutni prema bivšim članovima. I onda dolazimo u situaciju ovih izmjena zakona i postavlja se pitanje da li njih podržati. Većina kolega iz MOST-a će reći treba ih podržati. I ja ću reći da, ja bi ih podržao rado, drage volje, kada bi pravosuđe bilo neovisno. Kada bi DORH neselektivno kaznene prijave obrađivao. Bez obzira bila kaznena prijava recimo protiv Zorana Milanovića ili recimo mene zbog grafitiranja. Međutim, mi vidimo da DORH nažalost nije neovisan, da sudovi nisu neovisni i da će u konačnici rezultat ovih izmjena zakona biti takav da će se ljudi koji su u poziciji moći, ljudi koji drže što zakonodavnu vlast trenutnu, što pravosudni aparat, jednostavno će se izmjenama izbornog zakona će se služiti kako bi eliminirali svoju političku opoziciju. To su ozbiljne teme i nažalost, evo, otkad smo u Saboru, otkad sam ja zastupnik, niti jednom nismo raspravljali o stanju u pravosuđu. Izvješće državnog odvjetnika nije nam stavljeno do sad na dnevni red. Znači godine prolaze, vidimo da državni odvjetnik Dinko Cvitan potpisuje optužnice, recimo za grafitiranje, smatra da je u javnom interesu da se to procesuira. I ja se otvoreno iskreno pitam je li moguće da sutra bude izmjena izbornog zakona, da se kaže da oni koji su osuđeni za grafitiranje isto da se ne mogu kandidirati. Evo vam jednostavan način, gospodo iz MOST-a, da se riješite svoje političke opozicije. Dodajte grafitiranje u taj široki katalog i riješen problem. I za cijeli Sabor. I nema više Pernara i svima će život biti lakši. Nećete morat slušati moje, kako kažu kolegica iz HDZ-a, eskapade,
A to što su građani prisiljeni slušati vaše eskapade 25 godina, to nikom ništa, pojeo vuk magare kako se kaže. Kada se sve to uzme u obzir, jasno je da građani u konačnici neće profitirati od ovog zakona. Neće zato jer je osnovni smisao izbornog zakona demokratičnost samog izbornog procesa, odnosno da građani biraju onoga koga oni žele. Po meni građani imaju pravo izabrati nekoga ako to žele. Jer vi ste imali situaciju da kada je bio recimo u doba komunizma, tada se politički montiralo protiv ljudi koji su prohrvatski razmišljali. I svi ti ljudi recimo koji su bili Marko Veselica, Franjo Tuđman i ekipa, oni se ne bi mogli kandidirati da je tadašnja recimo komunistička vlast stavila u izborni zakon kaznena djela koja su njima predali, ne. I zapravo ja se sjećam slučaja, opet ću reći Bobija Sensa, katolika iz Sjeverne Irske koji je iz zatvora osuđen išao na izbore. I ljudi su glasali za njega kao čin političkog protesta jer su vjerovali da je postupak sudski u kojem je bio politički montiran, namješten i da je on nepravedno osuđen. I budući da je Bobby Sands odbio nositi u zatvoru zatvorsku uniformu, a oni su ga tjerali da nosi, on je štrajkao glađu i on je kao zastupnik u britanskom parlamentu umro štrajkajući glađu u zatvoru. To je vjerojatno bio prvi takav slučaj u Velikoj Britaniji. Drugim riječima, vode se u Hrvatskoj politički montirani procesi, dižu se optužnice, evo u mom slučaju sam imao prilike vidjeti zbog 2 grafita, minimalne štete, a tamo gdje je šteta milijunska, tamo se optužnice ne dižu. Pisali su mi ljudi koji su recimo oštećenici RBA zadruga, kažu mi smo dizali kaznene prijave protiv RBA zadruga. Zastupnik Pernar, da. Zamolio bih vas da se držite teme. Može. Pa hoću samo reći, znači suštinska misao je takva da pravosuđe nije neovisno, da se ozbiljne stvari ne procesuiraju i da se čak i te presude koje se donose, da su često puta dvojbene naravi. Imate slučaj recimo Tomislav Horvatinčić, nakon što je ubio i 4 osobe, nikad nije bio osuđen na zatvorsku kaznu. A netko recimo ko je počinio benigno kazneno djelo, na primjer posjedovanja marihuane, on je išao u zatvor. Na primjer, za neke male količine. I onda mi na temelju takvog pravosuđa i takvih presuda odlučujemo ko će se moći kandidirati, a ko neće. Tomu Horvatinčić će također vjerojatno moći se kandidirati na ovim izborima. Bez obzira na sve sudske procese i tako dalje. Odnosno na posljedice njegovih djela. Jednostavno ne vidim smisao u ovim izmjenama izbornog zakona. Po meni trebalo bi mijenjati neke druge stvari, trebalo bi recimo mijenjati državnog odvjetnika koji ne radi svoj posao, koji radi stvari koje nisu njegov posao, s jedne strane, i s druge strane Zakon o sudovima, znači da se postavi pitanje tko su ti ljudi koji sjede u Ustavnom sudu, tko su ti ljudi koji su oslobodili Ivu Sanadera. Jer naš narod je gladan pravde. Našem narodu je potpuno svejedno kakav će biti izborni zakon. Naš narod zanima hoće li slučajevi teškog kriminala od strane političara koji su upropastili naše građane, hoće li biti sankcionirani. Mi vidimo da ne samo da neće biti sankcionirani, nego će i ti ljudi moći ići na izbore. Jer ovdje je kriterij samo pravomoćna presuda. A evo ja pitam u HDZ-u tko ima pravomoćnu presudu. Jedini, koliko se ja sjećam da je pravomoćno osuđen, je bio Čobanković. On je, a mislim pravomoćno, on je dobio guljenje krumpira recimo. Osuđen je bio na dobrotvorni rad. I on će moći po ovim izmjenama MOST-ovim ići na izbore. Moći će se kandidirati. Znate zašto? Nije osuđen ni na uvjetnu osudu. Niti Čobanković nije osuđen niti na uvjetnu osudu. Dobio je da guli krumpir. To što je šteta 14 milijuna kuna, što su novac podijelili on i Sanader, koga briga, cure dečki, mi idemo na izbore. I onda će recimo on koji je uzeo 14 milijuna kuna, koji je priznao,
on će moći na izbore, a Andro Vlahušić koji je dobio uvjetnu osudu iako se radilo o nekom manjem iznosu, iako je taj iznos vraćen u proračun, on neće moći. A obojica su napravili što? Obojica su zloupotrijebili položaj i ovlasti. Ali gospodin Čobanković je u stranci HDZ koja donosi zakone trenutno, a Andro Vlahušić nije. I to vam je zapravo iskazivanje volje većine nad manjinom i na taj način se i ovaj proračun napravio. I meni nije jasno zbog čega, evo ja sad ovdje imam jedno iskreno pitanje, zašto jednostavno mi nismo imali objedinjeno glasanje za sve amandmane? Mogli smo odjedanput reći. Zastupnik Pernar, molim vas držite se teme. Može. Mislim da će ovaj zakon koji se, znači izmjene zakona koje se predlažu, uvjetima ovakvog pravosuđa, ovakvog DORH-a, ovakvih znači institucija koje su po sudu građana jednostavno nepoštene, rezultirati jednostavno nepoštenjem. Da će se u konačnici voditi rat protiv demokracije, rat protiv volje naroda i da će se biračima zapravo uskratiti da daju glas za one za koje žele glasati, a s druge strane oni koji im se nude kao alternativa vidjet ćete da nisu nužno bolji od tih kojima je zabranjeno kandidiranje. I još bi samo napomenuo da najgori kriminal, a to je Zakon o Narodnoj banci koji društvo iz HNB-a sustavno provodi, on nije obuhvaćen ovim zakonom, on nije niti u Kaznenom zakonu jer nije zabranjeno staviti našu zemlju u ovisan položaj o stranom izvoru novca, iako smo mi u ovisnom položaju o stranom izvoru novca, budući da HNB ne emitira svoj novac. I oni koji podržavaju takvu politiku nikad neće biti osuđeni. Nemojte dovikivati, nije to tema. To je bitna stvar, gospodo iz HDZ-a, molim vas. Neće biti osuđeni i ne samo da neće biti osuđeni, nego moći će se kandidirati. A opet ponavljam, netko tko je bio kriv za neko, recimo, bagatelno djelo, njemu će ta mogućnost biti uskraćena. Dame i gospodo, razmislite o svemu tome. Vrijeme. I apeliram na vas da ne podržite ove izmjene zakona. Hvala. Hvala zastupniku Pernaru. Prvi zastupnik koji se javio za repliku je zastupnik Tomislav Saucha. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Kolega Pernar, vi ste nažalost fulali jer ovdje se ne radi o općim pitanjima niti pravde, niti prava, niti stanja u našem pravosuđu. Ovdje se radi o nečem puno prizemnijem, o jednom jeftinom obračunu kroz institucije koje ne bi trebale tome služiti sa jednom osobom i to je bilo jasno od prvog trena i bilo je jasno da ćete vi to na kraju nekako uspjeti progurati, da ćete uspjeti riješiti svoje frustracije, kolega Kristiću, to što ne možete pobijediti tog čovjeka za kog iskreno meni u stvari uopće nije stalo jer mi njega na kraju krajeva nismo ni podržali na izborima za gradonačelnika Dubrovnika, ali da ćete u tome naumu morati tražiti ovako jadno pomoć Vlade RH, vjerojatno cijelog ministarstva se dosjetite. Nakon što ste prvi put folali, kao što ste drugi put folali, onda ste došli potražiti vašu pravnu pomoć u ministarstvo, sad ste konačno dobili spasonosnu formulu da ne morate staviti sliku gospodina Andre Vlahušića, evo kako bi gospodin Kristić imao malo više šanse da pobjedi na izborima za gradonačelnika grada Dubrovnika. Ovo je sramotno, ovo je sumrak, vi ste krenuli kao od najboljih namjera, pardon, repliciram gospodinu Pernaru, gospodine Pernare, oni su rekli da ste imali najbolje namjere i krenulo je od teških ubojstva, od počinjenja ratnih zločina da bi došlo do toga da se za uvjetnu presudu koja se izriče kod najblažih oblika određenih kaznenih djela, da je i uvjetna osuda je prepreka. Gospodo, u diskrepanciji ste ne samo sa logikom ni moralom, nego i sa dobrim ukusom. Ovo nije pravda, ovo je travestija, ovo je, dragi moji, ovo je most. Kad ne možeš drugačije, zgazi protivnika u Saboru. Hvala. Kaži ko je jači. Vrijeme. Hvala. Zastupnik Pernar, odgovor na repliku. Mikrofon, oprosti. Pa da, gospodine Saucha, to je centralni problem. Neujednačenost sudske prakse. Znači, gospodin Vlahušić
je osuđen uvjetno, iako štete u konačnici za grad Dubrovnik bilo nije, jer je novac koji on posudio bio vraćen. A gospodin Čobanković iz HDZ-a koji je pokrao puno veći iznos iz državnog proračuna, koji nikada u proračun nije vraćen, gospodin Čobanković je dobio kaznu dobrotvornog rada. Da li bi, gospodine Saucha, vi dobili kaznu dobrotvornog rada i guljenje krumpira da ste isisali 14 milijuna kuna iz državnog proračuna? Ja vjerujem da ne bi, pogotovo ako bi HDZ bio na vlasti. A sigurno mene bi poslali na višegodišnju robiju. I onda takvi ljudi moraliziraju i takvi ljudi nam predlažu izmjene zakona, tobože hineći da se zalažu za to da se onima koji se bave kriminalom zabrani rad, a zna se koja je stranka odgovorna za 80% kriminala u zemlji. I na kraju krajeva koja je stranka sama po sebi osuđena, odnosno pa kasnije su presude padale za izvlačenje novca, za udruženi pothvat, gdje su maltene svi njeni dužnosnici bili na optuženičkoj klupi i tako dalje, ali oni imaju zaštitu, gospodine Saucha. Da smo se mi u Živom zidu bavili time čime se bavio HDZ, bili naše presude padale na Ustavnom sudu ili bi mi svi kolege završili u zatvoru? Pa naravno da bi završili u zatvoru. Ali oni su zaštićeni, oni su sebe pokrili, a onda u kojekakvim procesima, kao što je sad meni evo grafitiranje u slučaju Vlahušića, također jedan bizaran proces gdje se čovjek usudi, a štete nije bilo i izbacuje ga se iz izborne utrke. Hvala. Radi se takve montaže. Hvala. Zastupnik Ivan Vilibor Sinčić javio se za repliku. Hvala vam predsjedniče Hrvatskog sabora. Evo kolega Pernar, spomenuli ste razni kriminal koji je povezan sa izmjenom ovim zakonima, spomenuli ste gospodina Karamarka. Svojedobno sam prije nekoliko dana govorio o zviždačima u našoj zemlji koji su zbog nefunkcionalnih institucija, osobito pravosuđa, DORH-a, USKOK-a, nazvao sam ih tada budalama, zato što se u nekakvoj nadi, vjeri da će doći se do pravde, da će pravda biti zadovoljena, da će institucije odraditi svoj posao, oni izlažu sebe, prozivaju kriminal, zvižde tamo, a na kraju oni samo stradaju, a krivci u pravilu ne budu kažnjeni. Pa se pozivam ovdje na slučaj gospođe Sonje Vlahek, zviždačice iz Hrvatske pošte, koja je svjedočila pred Općinskim kaznenim sudom u slučaju Soboli, o vezama između gospodina Karamarka i izvlačenja toga novca. Ona je svojedobno bila pretučena, naravno desetljećima u problemima, maltretirana, ne znam što se sve ne događa ljudima. Takvih slučajeva imate bezbroj, koliko ih imate samo u INA-i. Pa evo mene zanima kada će napokon hrvatske institucije profunkcionirati i kada će ovo postati pravna država, jer ovo nije pravna država, ovo je država koja to nije. Meni je žao to reći. Eto, hvala. Odgovor na repliku zatražio je zastupnik Pernar. Gospodine Sinčić, drago mi da ste spomenuli slučaj gospodina Tomislava Karamarka. Postoji knjiga, zove se Najmoćniji među najkorumpiranijima od Domagoja Margetića. Gospoda iz HDZ-a će reći protiv Tomislava Karamarka nema pravomoćne presude. Ja ću reći ne samo da nema presude, nema niti optužnice. A zna se da se taj čovjek bavio vrlo dvojbenim i dubioznim stvarima i da su mu se razne stvari prebacivale na teret, a među ostalim izvlačenje novca iz državnog proračuna, odnosno državnih firmi putem svoje firme Soboli, i gdje su svjedočili ljudi i na sudu poput ove gospođe iz Hrvatske pošte, gdje su morali davati novac Karamarkovoj firmi. Zastupnik Pernar, ja bih stvarno zamolio da se držimo teme. Hoću, gospodine Petrov, ali ovo je tema. Ali sad gledajte čime se DORH bavi. Znači DORH se ne bavi time što je Soboli dobivao poslove iz državnih poduzeća na isti način kao Fimi Media, o čemu detaljno piše u toj knjizi Najmoćniji među najkorumpiranijima, već se DORH bavi time što je Ivan Pernar pisao 2 grafita. I onda se postavlja pitanje... Molim vas, u ovom trenutku
Tema je rasprava o lokalnim izborima, tema niste vi, pa bih vas zamolio da se držite Petrov, teme. vi mi uzimate vrijeme, oprostite, Ja ću vam ja i imam 2 minute, nadoknaditi, molim vas da mi odgovorite. ja ću vas To jest dozvolite da odgovorim. Zastupnik Pernar, nemam namjeru polemizirati, ja ću vam i nadoknaditi vrijeme, ali bih vas molio da se držite teme. Hoću samo reći da su institucije nepoštene i da pristrano rade. I veća je šansa u ovoj zemlji da DORH pokrene, odnosno digne optužnicu protiv Ivana Pernara nego Tomislava Karamarka. Iz razloga što je on bio predsjednik vaše stranke i što zna sve o vama, a ja nemam tolika duboka saznanja s kojima bi vas mogao kompromitirati. I onda se iživljavaju na meni i onda se tobože vi vodite borbu protiv korupcije i postrožujete uvjete za kandidaturu. Na izborima vi ste ti koji kontrolirate i DORH i sudove prvog stupnja, drugog stupnja i Ustavni sud jer ste vi tamo svoje ljude instalirali. Hvala. Zahvaljujem zastupniku Pernaru. Zastupnik Željko Lacković javio se za repliku, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Dakle, ja bi dobrim dijelom podržao izlaganje gospodina Pernara i složio bi se s njim da je ovaj prijedlog zakona loš, a loš je iz razloga jer neće riješiti problem kandidiranja sumnjivih tipova na izborima. To je zapravo ono što je izgleda htio kolega Pernar reći. Također možemo biti sigurni da će ovaj zakon biti ne namjerom možda kao to što se sugerira od strane SDP-a prema MOST-u korišten za političku eliminaciju u Dubrovniku, ali da će biti korišten za političku eliminaciju hoće, jer ne možemo biti potpuno sigurni u pravednost postupaka koji se provode iz naših iskustava sa pravosuđem. Vidjelo se da kada vam sude mediji preko tiskovina medija da onda to nije produktivno, ne možete tako eliminirati neprijatelja političkog, nego ga zapravo onda još više uzdignete i mi kao klub bi vrlo rado podržali ovaj zakon kad bi imao jednu odredbu u sebi, a to je da svatko tko se želi kandidirati na političku funkciju mora dokazati porijeklo imovine. I da vidite kako bi u ovom Saboru odjedanput ostalo nas vrlo malo. Evo, to je bilo moje i podržavam kolegu Pernara. Hvala. Prije nego predam riječ zastupniku Pernaru, odgovor na repliku, ako hoćete. Hvala, gospodine Petrov, to jest gospodine Lacković. Sve što ste vi rekli, ja se sa svime slažem i to vidi hrvatska javnost. Hrvatska javnost je svjesna toga da je DORH u potpunosti politički instrumentaliziran i da ljude poput Karamarka štiti da se optužnice protiv njih ne podižu, iako postoje bezbrojne kaznene prijave, a u slučaju mojeg šaranja navodnog grafita pronalaze javni interes u procesuiranju. I onda će ti isti koji su politički instrumentalizirani, koji zloupotrebljavaju sve moguće institucije kako bi došli do vlasti s jedne strane, kako bi zaštitili svoj kriminal s druge strane i kako bi eliminirali svoju opoziciju političku s treće strane, oni su ti koji danas nama ovdje govore o poštenju. Oni su ti koji nama govore o tome kako žele nepoštene ljude ukloniti iz politike. Pa dame i gospodo iz HDZ-a koji nam ovakve zakone predlažete, pa koga vi zavaravate? Koga vi radite naivcima? Koga vi radite, usudio bi se reći, čak i budalama? Hrvatski narod nije zaslužio ovakvu, neću reći predstavu, nego tragikomediju, da ju mora gledati i da na kraju krajeva vas promatra, odnosno vas koji ste zemlju doveli ovdje gdje jesmo, gdje ljudi kopaju po smeću, gdje stoje, gdje se smrzavaju u redovima pred pučkim kuhinjama. Vi ste ti koji sad govorite nama o pravdi i poštenju i o tom kako onima koji su osuđeni ne bi se trebalo dati da se kandidiraju. Dame i gospodo, ovo je farsa. Ovaj prijedlog koji nam vi nudite je vrhunac cinizma i ovo je zapravo šamar, pljuska poštenim građanima koji su vaše žrtve već 25 godina. Neću reći ni krivi ni dužni jer su neki od njih i glasali za vas. Hvala. Hvala. Molio bi saborske zastupnike na još malo strpljenja. I išao sam samo reći pa je zastupnik Pernar, molio bih vas.
Išao sam samo reći, pa je zastupnik Pernar već počeo svoj odgovor na repliku, da što se tiče prijedloga zastupnika Lackovića koji je zaista konstruktivan, nažalost evo ja ga prvi put čujem, ne znam je li bio pokrenuta procedura ili amandman za to, ali evo iskreno mi je žao ako niste priložili amandman zato što se evo s moje strane slažem da je jedna od stvari koja se treba razriješiti želi li se netko baviti javnim djelovanjem porijeklo imovine, ali mi je žao što evo niste predložili taj amandman u trenutku kada se je to moglo. Zastupnik, molio bih da se suzdržite od komentara, zastupnik Željko Glasnović zatražio je komentar. Poštovani predsjedniče, pa ja mislim da je, svi bi se složili da je pravda sveobuhvatna, ne selektivna, a meni izgleda da neki ovdje pate od teške selektivne amnezije. Šta je Hilva peta svih postkomunističkih sustava zemalja je korupcija. To je crvotočeno u našem tavanu. Ali zašto samo čujemo selektivna imena, Sanader, Milošević, gdje su glave kao Štrok, Špiljak, Končar, koji nisu crkveni miševi. Sad su neke glave prodali hotele u Londonu, 35 milijuna eura. Šta ispod te ledene sante koje nam ne dozvoljava medije, ne hrvatske medije, da vidimo što se događa. Zašto selektivna pravda? Pa imate bivšeg predsjednika, posmrtna ispomoć. Opljačkano je 100 milijuna tamo iz fondova tamo. Opljačkali su i mrtve glave su opljačkali. Evo, taj zakon kakav god je, negdje se mora početi. Evo još, tu držim knjigu žrtava, molim bi da još šutite malo tamo, imate pristojnost, pričate viceve tamo. Evo žrtava UDBE, atentatora, ovi hodaju po gradu koji su nju poubijali, dobivali po $10,000 po ubojstvu, šetaju po Zagrebu ovdje, oni i ta mreža. Ali zašto govorimo, mister Pernar, o samo HDZ-u? Šta je sa najvećom kriminalnom organizacijom u povijesti jugoistočne Europe? A to je Komunistička partija Jugoslavije. Čiji nasljednici sjede ovdje danas. Zastupnik Glasnović, molio bih da se držite teme. Šta je, samo ponovit što sam rekao, nije pravda selektivna, ali izgleda da imamo ovdje u ovom Saboru selektivnu amneziju. Hvala. Odgovor na repliku, zastupnik Pernar. Pa gospodine Glasnović, budimo iskreni i mi i vi. Recite vi nama, gospodine Glasnović, većina članova komunističke partije u koju stranku je otišla nakon 90? U HDZ. Upravo u HDZ. Gospodin Mikulić koji je meni predbacivao članstvo u HDZ-u, on je nekad bio perspektivan član komunističke partije i mi danas, i vidim da je i dalje perspektivan član. Zastupnik Pernar. Ispričavam samo. Ja vas molim. Htio sam samo odgovoriti na... Ja vas molim. Nemojte me... Zastupnik Glasnović. Evo konkretnih imena o komunistima. Zastupnik Glasnović, ako zastupnik Pernar, ako mi nećete dozvoliti da ova rasprava završi mirnim tijekom, ja to mogu napraviti i drukčije. Znači ja vas molim za red i mir, barem idućih kratko vremena. Hvala vam. Hvala. Ispričavam se, htio bih samo navesti, gospodin Glasnović je ljut na komunističke zločine, ja ga razumijem. Oni, nažalost, nitko tko je ubijao ljude u doba komunizma, kojih je trovao u zatvoru, niko od njih nikad nije osuđen. Toga smo svjesni, ali smo svjesni toga da je i osnivač HDZ-a bio također član komunističke partije. Znači svaka lustracija bi na kraju njega samog obuhvatila. Međutim, vratimo se na stvar, a predmet je takav da se najteži zločini koje vi spominjete nikad nisu procesuirali. Odnosno, da se iz političkih razloga neke stvari procesuira, a neke ne procesuira, a neovisno o težini kaznenih djela. I zbog toga smatram da je bez sređivanja stanja u pravosuđu, bez ozbiljne rasprave o pravosuđu, bez smjene državnog odvjetnika koji ovakve montirane procese vodi, bez promjene tih korumpiranih sudaca, nema jednostavno koraka naprijed. I ova rasprava ništa neće riješiti, dame i gospodo. Hvala. Za povredu Poslovnika javio se zastupnik Tuđman.
Gospodine predsjedniče, povrijeđen je ovaj članak 238. s obzirom da nemamo onu povredu da zastupnici ne smiju vrijeđati temeljne vrijednosti na kojima je stvorena Hrvatska država. Laž je ovo što je rekao gospodin Pernar da su najveći broj članova komunističke partije ili komunističkog saveza u HDZ-u, jer s time se izvrće istina o Domovinskom ratu, izvrće se to ko je napao Hrvatsku, ko je agresor u Hrvatskoj. Molim vas, molim saborske zastupnike za mir. Zato što je Savez komunista Jugoslavije i SK Pokret za Jugoslaviju koji je vodio Jugoslavensku armiju bio napad na Hrvatsku, a svi ovi pobunjeni Srbi od Mile Martića pa nadalje bili su članovi Saveza komunista i vršili su agresiju. Hvala. A oni, nisam gotov još, a oni koji su članovi SK Zastupnik Tuđman, ja vas molim, zastupnik Pernar, molim vas, vi ne vodite sjednicu. Zastupnik Tuđman, ne mogu vam dozvoliti da kroz povredu Poslovnika replicirate drugom zastupniku. Iznijeli ste mišljenje zbog čega je povrijeđen Poslovnik. Hvala. Zastupnik Mikulić, vi ste također podignuli pločicu povreda Poslovnika. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege, kolega Pernar je povrijedio Poslovnik članku 238. govorio o temi koja nije predmet, a osim toga ne može vrijeđati zastupnike. Hvala. Ono što... Ja se slažem. Mogu dovršiti? Ne, ovo zato što ovo nije replika. Dakle, ja se slažem i upozorio sam zastupnika Pernara. Hvala. Pa oprostite, ja imam minutažu koju mogu reći gdje je povrijeđen Poslovnik, predsjedniče Hrvatskog sabora. Ja se ispričavam, dakle, iznijeli ste zašto je prekršen. Ne, nisam dovršio. Izvolite, završite. Ako nemam pravo na minutažu, recite. Ali ja vidim po Poslovniku da imam. Izvolite, recite do kraja. Nije mi namjera ulaziti u polemiku, ali je vaše da zaštitite zastupnike. Dakle, ne može se poimence na ovaj način prozivati, posebno zato što želim ovdje pred svima reći da se vode 3 sudska postupka na tu temu. Dakle, jedan od kolega koji me je nedavno prozvao se ispričao. Kada će biti pravomoćno sudsko rješenje, ja ću ga predočiti pred svima. Ovdje u Hrvatskom saboru. Pa onda svi oni koji glumataju i pričaju i dobacuju, neka vide pravomoćno sudsko rješenje koje će biti ovako ili onako. Zahvaljujem. Razlog zašto sam vas prekinuo je taj što sam prihvatio taj dio i upozorio gospodina Pernara i nisam htio pustiti da replicirate. Hvala što niste replicirali kroz povredu Poslovnika. Zastupnik Branimir Bunjac javio se za repliku. Hvala lijepa predsjedavajući. Kolega Pernar, vi ste doista dobro istaknuli pitanje kome mi to prepuštamo u ruke izbornu volju hrvatskih birača. Dakle, postoje određena istraživanja o povjerenju građana u institucije koje se provode u svim državama Europske unije. Prosjek povjerenja na skali od 1 do 10 u državama Europske unije iznosi ocjenu 8, a povjerenje hrvatskih građana u pravosuđe iznosi ocjenu 3. Ovdje sjedi gospodin Ronko koji vodi Odbor za predstavke i pitajte njega na koga se građani najviše žale u Republici Hrvatskoj, a najviše se žale upravo na stanje u pravosuđu. Pitajte pučku pravobraniteljicu kakve predmete dobiva. Ona svakodnevno dobiva pritužbe na pravosuđe. Na koncu konca, pitajte sami sebe, vjerujete li hrvatskom pravosuđu i imamo li mi pravo, izborni zakon, volju građana, demokratsku volju građana prepustiti, dakle,
čimbeniku društva u koju građani apsolutno nemaju povjerenja prema svim relevantnim pokazateljima. Ja upozoravam zastupnike na mogućnost manipulacije i da se bilo kome od vas ovaj zakon može obiti o glavu na najgori mogući način. Zastupnik Nikola Grmoja, treći put. Nastavite. Dakle, ponavljam još jednom, hrvatski građani nemaju povjerenje u pravosuđe, to pokazuju sve relevantne statistike i analize i budemo pametni, ne prepuštamo ono što sada imamo pod kontrolom u ruke onih u koji će možda tu istu moć zloupotrijebiti. Hvala lijepo. Hvala. Odgovor na repliku, zastupnik Pernar. Gospodine Bunjac, hvala vam na vašem iskazanom mišljenju i drago mi je što poštujete Poslovnik i što za razliku od nekih kolega iz HDZ-a se javljate za repliku i onda možete pričati 2 minute na temu odnosno o čemu sam ja govorio, a ne kao gospoda iz HDZ-a koja dižu pločice za povredu Poslovnika pa onda imaju eskapade. Zastupnik Pernar, molio bi da se usredotočite na temu i da ne tumačite Poslovnik. A što se tiče teme, da, pa tema je to nesretno pravosuđe. 4 milijuna naših građana su taoci ovakvog pravosuđa. Jer ja vas iskreno pitam, da pravosuđe funkcionira, bi li stranka poput HDZ-a bila na vlasti? Bi li ta stranka eliminirala iz političke utrke svoje političke oponente? Nažalost, mi vidimo da će upravo ovim izbornim zakonom ta stranka, njeni članovi koji se izdaju za velike neke Hrvate i tako dalje, a prije su bili, evo došaptavaju mi, sjedim tu među kolegama iz SDP-a, veli ti koji viču protiv komunista, kaže pa taj je bio, veli, predsjednik Zagrebačke socijalističke omladine. Ja vas molim, zaista, uz stvarno zadnju opomenu, zaista, zadnju opomenu, držite se teme. Hoću, gospodine Petrov. I meni je žao što svjedočimo jednom festivalu licemjerja gdje se zapravo, gdje ljudi gdje pokušavaju bolje od sebe maknuti ne političkim putem, nego kao što sam rekao, izmjenama izbornog zakona, montiranim procesima i tako dalje. Hvala. Hvala vama. Gospođe i gospodo zastupnici, prelazimo na glasovanje. Budući da je rasprava zaključena, na glasovanje o prijedlogu. Ispričavam se. Dajem na glasovanje amandman MOST-a nezavisnih lista. Molim, uključite se, glasujemo. Glasovanje je završeno. Utvrđujem da smo većinom glasova 78 za, 1 suzdržanim i 39 protiv prihvatili amandman MOST-a nezavisnih lista, te on postaje sastavni dio konačnog prijedloga zakona. Amandmane je podnijela Vlada Republike Hrvatske i Klub zastupnika Živog zida i SNAGA-e. Molim predstavnika predlagatelja da se očituje o podnesenim amandmanima. Zastupnik Maro Kristić. Dakle, amandman Vlade se prihvaća. Amandman 1 koji je podnijela Vlada Republike Hrvatske. Dakle, amandman Vlade se prihvaća u cijelosti i amandman Živog zida i SNAGA-e se ne prihvaća. Time amandman broj 1, time, samo polako, molim vas pričekajte, time amandman Vlade se usvaja u cijelosti i postaje sastavni dio konačnog prijedloga zakona. Molim vas da se očitujete na amandman broj 2 kluba zastupnika i amandman broj 2 Vlade.
Dakle, mi u potpunosti razumijemo intenciju predlagatelja Živog zida, namjeravali smo za... Vlada. Amandman Vlade prihvaćamo, dakle. Time i drugi amandman se usvaja i postaje konačni prijedlog zakona. Nakon toga Klub zastupnika Živog zida predao je amandman. Izvolite. Dakle, razumijemo potpuno intenciju predlagatelja. Imali smo namjeru uvrstiti njihov amandman u sam prijedlog zakona, međutim kaznena djela koja su oni predložili da se uvrste u dvostruki katalog kaznenog djela su u najvećoj svojoj mjeri djela prekršajnog karaktera, stoga oni nisu mogli biti uvršteni u ovaj prijedlog, nažalost. I tako, voljeli bi da se ovaj zakon izmijeni, da sva djela obiteljskog nasilja postanu kaznena djela kako bi ih onda u nekom od budućih izmjena zakona uvrstili u ovaj katalog. Hvala. Predstavnik predlagatelja uzeti riječ, zastupnik Sinčić, izvolite. Hvala vam predsjedniče Hrvatskog sabora. Evo ja ću podsjetiti samo kolege zastupnike na definiciju zločina iz mržnje, članak 87. stavak 21. Zločin iz mržnje je kazneno djelo. Kazneno djelo počinjeno zbog rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, nacionalnog ili etničkog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Takvo postupanje uzet će se kao otegotna okolnost ako ovim zakonom nije izričito propisano teže kažnjavanje. Tu je i nasilje u obitelji, meni je žao što niste barem djelomično prihvatili ove odredbe, jer smatram da netko tko čini zločin iz mržnje kao i netko tko je osuđeni, dakle obiteljski nasilnik, ne treba predstavljati druge ljude. Tražim glasovanje. Molim cijenjene zastupnice i zastupnike da pristupe glasovanju. Tko je za to da se predloženi amandman uvrsti u konačni prijedlog zakona? Glasovanje je završeno. Utvrđujem da predloženi amandman nije stekao dovoljnu većinu. Naglašavam da je za donošenje ovog zakona potrebna natpolovična većina svih zastupnika, 76 po članku 252 Poslovnika. Dajem na glasovanje Konačni prijedlog zakona o lokalnim izborima. Molim, uključite se, glasujmo. Glasovanje je završeno. Utvrđujem da je većinom glasova 78 za, 6 suzdržanih i 32 protiv donešen Zakon o lokalnim izborima zajedno s prihvaćenim amandmanima.